Vidio sam puno komentara, Clay, e, propast, sunovrat, Clay Thompson, ok, desi se takva utakmica, Clay Thompson sigurno više nije igrač kakav je bio, a 0-10 nažalost u ovakvoj utakmici po Clay Thompsona, idemo se samo kratko osvrnuti Warriorsi. Što sada nakon ovoga? Ništa, pa ne, mi, ja sam rekao i tu... To... Prije ja mislim dva 3 podcasta da, da mislim da su oni taoci uh, Clea Thompsona i da su taoci svoje prošlosti generalno gledano i to im je sad došlo na naplatu. Jer Clay ovakav kakav je ima svoju ulogu u nba u i to smo vidjeli na momente u ovoj uh, sezoni uh, gdje, je, gdje se činilo tamo negdje oko, oko veljače da on po počinje prihvaćat tu novu svoju realnost i onda odigra ovakvu utakmicu kad je bilo najvažnije, gdje su su šutirali totalno bez rezona, e, oni jednostavno nisu spjevali ni, ni Stefa staviti u nekakve pozicije da on može poentirat, mora igrati jako puno bez lopte. E, dobro, sa, tu je čitava obrana Kingsa odradila super posao i sad, da, dolazi, dolazi na pitanje, e, dolazi pitanje, šta, šta je ova ekipa? i što ćemo mi sad raditi u budućnosti uh, Clay, je vidjeli smo i po njegovoj reakciji ne očekuje da će ostati u, u ekipi i mene bi iskreno iznenadilo kada bi ostao u ovoj ekipi obzirom na to da će ga netko sigurno pretplatiti. možda ne znam Magic o kojem se najviše priča ali u, uvijek će ljudi gledat na tu njegovu ostavštinu i to će platiti a ne ono što on u ovom momentu je uh, imam dojam da su na kraju imali sezonu gdje su dali šansu tim mladim igračima, ali nisu je dali do kraja. Kao da cijelo vrijeme pokušavaju sjediti na te dvije stolice i, i, i jednostavno se ne mogu odlučiti za smjer u kojem bi trebali ići. Jer, a, ako uzmeš Karija i oko njega staviš Kumingu, Mudija, Jackson Davisa i Podzemskog. to ima to opet je neka OK momčad. Možda nije momčad za napas naslov. Evo sami ste si krivi jer ste promašili skroz sa Weizmanom. Imali ste šansu. Uh, ali ne samo je... sa njim. Ma, pa, jasno, ali da. da. da, da, da. On ali, je ali tipa, on je najvažnij. mislim, meni se čini da su pogodili s Kumingom, ali opet ti si izabrao tipa i zbog toga jer cijelo vrijeme ganjaš taj naslov, ganjaš taj naslov, ne daješ mu šansu da se razvije. Ne daješ šansu Mudiju da se razvije. Mudi je popizdio ove godine u nekoliko navrata zbog pa i Kuminga ono ima izlazak ku ja, ja ne znam bili Kuminga i dobio uh, priliku da nije ono ja, slažem se. svaka čast kako je reagirao na to, ali sve prije toga je loše odradio s njime. Oni su oni su uh, oni su izgradili jedan jako čvrst sustav, ne mislim samo na košarkaški, nego na infrastrukturni. I onda, su ga, i onda su pustili da se taj sustav skroz ruši. Imali su sustav uh, odgovornosti unutar momčadi i unutar franšize koji je u potpunosti ispario zbog jednog čovjeka. I dopustili su njemu da radi šta ga je volja, nisu imali nikakav ovoga, nikakve reperkusije i na, meni se čini da nakon toga sva mistika oko te momčadi koliko god glupo bilo o takvim stvarima pričati je isparila i, i, jednostavno su postali taci tih svojih veterana koji su ih ovoga, koji su ih doveli do tih najviših vrhunaca. Da, ja, ja... Jer realno uh, Dremond je treba biti suspendiran ozbiljno zbog onoga što je napravio pulu. Od strane Golden State. Od strane svega, i je, i je Golden State. St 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 to, to treba i, reći, je trake, tako je. Da. I u tom momentu tu je treba Golden State trebao doći i reći uh, vi, vaše zasluge za to što ste napravili za ovu momčad su neizmjerne. Njih nitko ne može dovesti u pitanje. Postali ste jedna od možda osam, devet uh, istinskih dinastija u povijesti lige ali dragi, ne možeš se tako ponašati. Klub je iznad tebe. Da, tu je sve pa u I u momentu kad si ti rekao, ok, vi ste iznad kluba, priča je gotova. U tom momentu ti kao trener ne možeš doći reći ovoga kleju, klej. Šutiraš očajno večeras. Nećeš igrati 40 minuta i spaliti 11 trica. Uh, ideš na klupu. Draymond, prestane se zajebavati. Igraj kako nam treba igrati. Uh, Kužiš, jednostavno si izgubio konce momča. Da, Ker kaže nakon te utakmice, bilo mi je teško gledati uh, kako uh, Thompson pati sa šutem. Pa sjedi ga na klupu da, da ga ne gledaš. To, I to Znaš je, on jednostavno, jednostavno, meni je jednostavno. Meni je žao jednostavno, što, jednostavno. što oni... Uh, samo, samo, pardon, ja, ja se ne slažem, Ja mislim da će Clay ostati. E, sad je samo pitanje do duše, je li on spreman prihvatiti manji ugovor? jer on ne može ostati ni blizu po nekakvim ono, stvarima. sa koliko to manje ugovor, to je teško, pri, pri, na, teško reći ono što moramo naglasiti. Znači, i bez njegovog ugovora su na 175 milja za sljedeću godinu. Aha. Oni bi teoretski mogli se riješiti neki 40-50 milja. Čak ako bi uspjeli naći nekoga tko bi uzeo u zadnju godinu Krisa Pola za ništa. Ali kako to uzet To je pitanje jer ta godina košta 30 milja, je li ovaj, mogli bi ne, po, ne pokupiti opciju Lunija probati isto negdje uvaliti u Valitu, zadnju godinu. To je to. Ali. Um, oni su taoci, taoci su ostali. Mi će taoci i ostati. Uh, zato što dremon Green ima ugovor još uh, do 26 godno. Meni je 27, žal... jer... Draymond je koristan igrač, to nije sporno. On je koristan igrač. Je, okay. Problem je što on jednostavno tebi uništava prirodnu hijerarhiju momčadi i ja naše ono, ja ne vidim načina da ti možeš imati bilo kakav autoritet nad ekipom dok dok si u potpunosti podređen takvoj osobi slažem se Potpuno. ja ne, nemam šta reći uh, htio sam nadodati da imali su priliku učiti pogotovo ker pa i sami igrači s obzirom da su generacijski ispratili tu ekipu u, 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 u mirovinu, a momčad koja je najbolje prikazala kako se stari i kako se mijenjaju uloge i kako se prihvaća nekakva odgovornost gdje, gdje je u biti momčad na prvom mjestu a tek onda oni su San Antonio Spurs i ova njihova generacija da. koja je od Dankana koji je pristao na manji ugovor od Džinobile, a koji je puno ranije prihvatio ulogu s Klupe, od Parkera koji je pristao biti to što je bio kasnije da bi oni svi mogli Ali, pazi, uh, si, funkcionirati. Pristo si pri, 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 u, u Sad si u ta tri grača potrebio riječ pristo kod svakoga od njih. Svi su, ali svi su morali napraviti žrtvu. E, ali ja ne znam, ja, ja sam nisam siguran da su to ova trojica. To je, ja hoću reći e. da, da, sa, da, da mi se činilo da je voljel, imao idealan scenarij za tako nešto jer napravio si sve Ju, Jučer je Wambi ovoga, mislim da je jučer izašla ta nekakva izjava u njegovom intervju gdje je rekao uh, mene ne zanimaju uh, te se neke se stvari partijanje, droge bla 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 uh, nemam se ako me dokazivati i imam dojam da je to ista stvar bila sa prvo Dankanom, a posljedično malo sa Parkerom i sigurno sa Ginobilijem. Uh, a, imam dojam da Draymond Green prvenstveno, a onda i neki drugi igrači uh, Warriorsa, Clay, između ostalog vjerojatno i zbog njegove ozljede, da žive u tom ovoga momentu mi se moramo dokazivati. I Draymond je na tome izgradio čitavu svoju karijeru koja je fantastična i neupitna, još jednom kažem. Ali on ima taj, što kažu American chip on his shoulder i on ne zna igrat bez toga. On je uvijek underdog, bez obzira što ima četiri naslova. Da, da. Kad smo A, kod nema, i karaktera... nema, Evo, tu nema odrastanja. Pa to! Tu nema odrastanja. To je za mene Zašto? <laughs>